Od svih sitnica koje me u životu živciraju, najgori su mi redovi. Jel vas ovo izluđuje? Dođete u dućan po kruh, a ispred vas trojica radnika je na pauzi. Svaki uzima 30 deka salami i isto toliko sira. I onda još neka gospođa koja se 3 dana odlučuje što želi, što bi. Pa red u pošti, pa red za trajekt ili neka birokracija, pa kad i konačno dođeš na red, otpilete jer ti fali 23 od 48 papira koji si mukotrpno skupljao. Ja bih doslovno nekom platila da obavlja stvari za mene i čeka u tim redovima. Ali srećom, sad su nam u Erste banci odlučili olakšati život. Skineš aplikaciju Redomat, odabereš poslovnicu i lijepo dobiješ obavijest kad si 9., 6. ili 3. na redu. Evo, javio se moj Redomat. Idem ja.